Sirene danas prije podne nisu u Varaždinu značile da vatrogasci jure na intervencije, već da slave svoj dan i nebeskog zaštitnika, Svetog Florijana. Zvučna je povorka sastavljena od 30 vatrogasnih vozila svih vrsta i namjena, krenula s varaždinskog aerodroma, prošla kroz prigradska naselja sve do središta Varaždina, pokazavši kako su vatrogasci, kako u javnoj vatrogasnoj postrojbi grada Varaždina, tako i u DVD-ima u gradu, koji je koljevka hrvatskog vatrogastva, dobro opremljeni. Mi smo u ove 4 godine nabavili 4 nova vozila, dakle potpuno smo ih obnovili i opremili i zapravo danas možemo biti sigurni od svih nepogoda. Na kraju krajeva vidjeli ste kad su bili nažalost potresi u Zagrebu i Petrinji, upravo naši vatrogasci i naša navalna vozila išla su u pomoć, kao što idu u Dalmaciju kad je potrebno i u sve druge krajeve Hrvatske. Trebamo se ponositi svojim vatrogascima i svaka kuna uložena u njih, ne daj Bože da bude trebalo, je najbolje uložena kuna. Uz to smo ih opremili i što se tiče obnove i same postrojbe, ali i vozila koja su potrebna, primjerice u intervencijama na vodi, i njihova oprema i njihova odjela. Prema tome možemo reći da stvarno ove 4 godine smo više uložili vatrogastvo nego 10 godina prije toga. Kako zbog epidemioloških mjera vatrogasci nisu mogli organizirati veću proslavu svog dana i družiti se s varaždincima, odlučili su barem pokazati ono čime raspolažu u svom voznom parku. Mogu reći da sam i sam presretan i zadovoljan snagom gradske vatrogasne zajednice, javne vatrogasne postrojbe, sa tehnikom i opremom, ljudima koji posjeduju. Vidite sami, međutim reakcije ljudi su različite. Mi smo putem vidjeli, neki plješću, neki se smiju, neki ga poklope uši, ne, smeta im buka. Međutim, mnogima je to muzika kada su u nevolji, kada treba našu pomoć, kada ih treba spasiti iz automobila u prometnim nezgodama, kada treba spasiti imovinu ili kuću u požaru, onda je to pjesma za svakoga. Nadam se da će ljudi shvatiti pouku, da postojimo, da smo tu i da smo uvijek na raspolaganjima svima, ne samo građanima grada Varaždina, nego i županiji i državi ako se treba. Varaždinski vatrogasci problem godinama predstavlja i nedostatak smještajnih kapaciteta u postojećim prostorima u Trenkovoj ulici, pa se tako i uz njihov dan aktualizira pitanje novog vatrogasnog centra. Nekad je bilo, dakle, vatrogasne postrojbe i središta su bila u gradu, ali imate i danas europske gradove. Evo, ja sam bio u Dublinu gdje je u samome središtu grada vatrogasna postrojba. Naravno da mi trebamo razmišljati o izmještanju, odnosno premještanju, i to ćemo prijaviti na europske projekte. Ja vjerujem da sljedećih 5 godina ćemo napraviti njihov novi centar. Evo, dopustite da na kraju svima čestitam blagdan Svetog Florijana. To su pravi naši Florijani, to su naši zaštitnici. Vatrogasci su u Varaždinu gotovo svakog dana u akciji, a u proteklih su godinu dana imali 300-tinjak intervencija od požarnih do onih u kojima su otvarali stanove ili spašavali životinje. Uz profesionalne vatrogasce, tu su i dobrovoljni koji pomažu i tako nesebično daruju svoje vrijeme kako bi spasili živote i imovinu. Ja s ovog mjesta zahvaljujem najprije svim vatrogascima, s mojim kolegama koji se zdušno bave što profesionalno, što dobrovoljno sa ovim poslom, i nadam se da ćemo svi zajedno i ovu krizu proći i u boljim vremenima se naći sljedeće godine na nekom drugačijem tipu druženja. I želim svima čestitati Dan vatrogasca i neka čuva dragi Bog.